Ja tako od prilike procenim. Postoji mogućnost da vas neko da mijenja ovdje sud? Pa svi su brojni. Jeli Lakić saglasan s tim? Nisam. S obzirom da nastavljamo sa... Nisam saglasan, tek je on tu, pa... Dan komad. Ako niste saglasni, onda ćemo odbi zahtjev branioca. Jer ima dva branioca, vama su postavljena po službenoj dužnosti. Tako da... Sudija, završili. Ovo nije prvo... Šta ukidate meni ovako, onako? Vi... Predsjedniče, Redlak. Ja sam se ponukao onome s čime ste vi prošli put mene ohrabrili. I vi ste rekli da, eto, za dvije godine ja sam jedan pretres tražio da se odgodi i kupio sam kartu. Ja sam postao pitanje da toga da vam izađem suze. Da. Vjerujte. Ja sam već kupio kartu. A nema potrebu, činićem napor da nekoga postavim po službenu dužnost samo za to ročište, koje nema sa Lakićem apsolutnu odbranu nikakve veze, jel? S obzirom na svjedoke koji će svjedoći sljedeći. Ali možda ćemo pitanje, mi. Pa imat ćete priliku na sljedećem ročištu daću. Ko što smo imali sudija, isti slučaj, ovo nas već desilo. Sljedeći put i moći će... Meni se već desilo to. Jel razumite što govorim, Branović? Ja se izvinjavam vama, ali meni se to desilo sa onim svjedocima. Sa svjedocima optužbe. Niste Lakiću razumijeli šta sam... Jesam ja razumio, dobro. Ali što ste to neće reći, da ću ja moću diskutirati nekoga. Možemo predsjedniče ponoviti. Imamo li 16. pretres? Imamo. Ko Lakića zastupa? Vi. Vi. Predsjedniče, ja sam... I vi ili vaš kolega iz kancelarije na kojem glasi rješenje. Apsolutno nije bitno. Vi ili... I on je u Hagu. Stojanović. Nema veze. Jedan i jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio. Ajmo, imamo i poslu. Aj, kad je zamjenik završio, nek ide. Ček. Ajde, ja, nek ide. Ja, ne moram imati. Možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Pa... Evo imaju dva branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ništa ne znači? Nijedan. Ne, ne znači. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Kako će? Ne može ispitivati u ime moga advokata. Može. Može, ali neću to. Sljedeći put ćemo dati vašem branioću. Ma daću te vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Lakiće. Možemo, dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili, Branović. Pa sad sljedeći opet, pa. Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u, ko se brine o... Nemojte čovjeka koji... Profesionalni razlog. Imam namjeru, čak što više želim da mu... Korektan, imaju oba dvojica u Hagu, znamo da je predmet Mladića, nema teorije da ne otim. Ja ću doći. Nema smisla. Nema smisla. Razmesti. Toliko puta me okružimo ovo suđenje. Ja se znam što dobro govoriš. A nije, ko je mene može 300 suzija? Lakiću. Nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine. Lakiću. Možemo da 23. znači onog tamo vaš branilac ispita eventualno optuženo. Prvo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo, kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio, ni jednog. To je nešto drugo. Pa to je nešto drugo, isto je to. A svjedok... A tako ćemo isto žurit, tako ćemo isto žurit, tako ćemo isto žurit, tako ćemo isto žurit, gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, nije to problem. Jer, na ovom... Ali ne mogu vam postaviti... Ja sam svjedan, ali možete poslati... Ne mogu vam postaviti branioca bez vaše saglasnosti. Možete poslati da me dovedu u dresu. Ali nećete, ja. Tako su nekad radili, primjer. Ali me je to obržilo, jer kad sam htio ispitivat, nisam mogao. Nije branilac. Šta sam dobio? Nijednog nisam dobio. Ovo je pravno nasilje. Ništa nam ne znači. A sudija me mrška. Gospodin, kad idemo i neko mrš za mene. Nije to problem, možete sedite tu, možete mrška. A mogu i ja, sad primjer, ali neću. Jer kažem svima da pomenem svu familiju, nije to to.
Nemojte zbog mene što građane... Ja sam danas, gospodine sudija, sada ja sad objasnim. Evo što, a pitajte, evo ima ovdje, ko je bio. Ja sam došao jutro, sinoć od 10 sati. Nisam prestao povraćati, nisam spavao. Hodio sam 3 puta povraćao. Trebao sam hitno zvati, znaju stražari svi ovi koji su bili, koji su radili. Znaju svi i advokati. Nisam svi odgoditi. I sad jedva čeka da dođem, odmah idem na pregled kod doktora. Imam problema sa čirom. Ali sam sve izdržao danas, a vi ne možete izaći. Jedno normalno, ako već suđenje nije, dosad bilo normalno, sad ne bude normalno. Pa da imam neka prava i ja valjda. Ako si mi svala uzeta, da imam jedno ba. Dobro. E ja bih zamolio vas da pustite mi advokata da ide. To je Fernica. I vi ste imali neki odsustva i ovako onako. Dobro, evo pustit ću. Hvala. 23. Hvala. I zaboravio sam muška. Jesna, hvala. Molim, ustan ti. Ja tako od prilike procijenim. Postoji mogućnost da vas neko da mijenja ovdje sud? Pa svi su pravi. Je li Lakić saglasan s tim? Nisam. S obzirom da nastavljamo sa... Nisam saglasan, tek je on tu, pa... Dan komad. Ako niste saglasni, onda ćemo odbiti zahtjev branioca. Jer ima 2 branioca, vama su postavljena po službenoj dužnosti. Tako da... Sudija, ovo nije prvo... Samo malo. Šta ukidate meni ovako, onako? Predsjedniče... Redlak. Ja sam se ponukao onome s čime ste vi prošli put mene ohrabrili i vi ste rekli da, eto, za 2 godine ja sam jedan pretres tražio da se odgodi i kupio sam kartu. Postavio pitanje da toga da vam izađem suze. Vjerujte. Ja sam već kupio kartu. A nema potrebu, činit će u napor da nekoga postavim po službenu dužnost samo za to ročište, koje nema sa Lakićem apsolutnu odbranu nikakve veze. Gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, vi to problem. Ne mogu vam postaviti branioca bez vaše saglasnosti. Možete poslati da me dovedu u dresu. Ali nećete. Tako su nekad radili, primjer. Ali me je to obržilo, jer kad sam htio ispitivati, nisam mogao. Nijam ni branilac. Rekli ste, zovite poslati. Šta sam dobio, ni jednog nisam dobio. Ovo je pravno nasilje. Ništa nam ne znam. A sudija me mrška. Gospodin ispred se, kad idemo i neku brš za mene. Nije to problem, možete sedite tu, možete mrška. A mogu i ja, sad primjer, ali neću. Jer kažem svima da pomenem svu familiju, nije to. Nemojte zbog mene. Ja ću doći čin. Ja sam danas, gospodine sudija, sada ja sad objasnim. Evo što, a pitajte, evo ima ovdje, ko je bio. Ja sam došao jutro, sinoć od 10 sati. Nisam prestao povraćati, nisam spavao. Hodio sam 3 puta povraćao. Trebao sam hitno zvati, znaju se ražavati. Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u? Ko se brine o... Nemojte čovjeka koji... Profesionalni razlog. Imam namjeru. Čak što više želim da mu... Korektan. Ima i oba dvojica u Hagu. Znamo da je predmet Mladića. Nema teorije da ne ode. Ja ću doći. Nema smisla. Nema smisla. Razmislite. Toliko puta me otvržilo ovo suđenje, ja se znam što govorim. Ali nije lako, kod mene nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine. Lakiću, možemo li da 23. znači onog tamo vaš branilac ispita eventualno optuženo? Prvo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo, kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio, ni jednog. To je nešto drugo. Pa to je nešto drugo, isto je to. A svjedok... A tako ćemo isto žuriti. Svjedok će biti sigurno, po sili zakona, 23. godine. Aj, kad je zamijek završio, nek ide. Ček. Ajde, ja, nek ide. Možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Evo imaju 2 branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. Ostavit ćemo... Nijedan. Ne znam. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Lakić.
kako će ne, ne može ispitivati u ime mog advokata. Može. Može, ali neću to. Dati vašem branju. Ma daćete vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako će se dati? Lakić, možemo. Vi možete, dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili Branjevića. Pa sad sljedeći opet, pa s obzirom na svjedoke koji će se doći sljedeći. Ali možda ćemo pitanje i mi. Pa imat ćete priliku na sljedećem ročištu daću. Ko što smo imali sudija, ne, isti slučaj, ovo nam se već desilo. Sljedeći put i možete... Meni se već desilo to. Ili razumijete što govorim, Branjevića? Ja se izvinjavam vama, ali meni se to desilo. Sa onim svjedocima. Sa svjedocima... Optužbe. Niste lakše razumijeli šta sam... Jesam ja razumio, dobro. Ali što ste to reći, ne znači ja moću ispitivati nekoga. Možemo predsjedniče ponoviti. Imamo li 16. pretres? Imamo. Ko Lakića zastupa? Vi. Predsjedniče, ja sam... I vi ili vaš kolega iz kancelarije na kojem glasi rješenje. Apsolutno nije bitno. Vi ali, ili... I on je u Hagu. Stojanović. Nema veze. Jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio, ajmo imamo ovaj posao. Zamjenik predsjednika je završio, ajmo imamo ovaj posao. Aj, kad je zamjenik završio, nek ide. Tako. Ček, ajde, polako. Ajde, nek vidi. Ja, ne moram imati. Možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Pa... Evo imaju dva branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ostavit ćemo... ne znači? Nijedan. Ne, ne znači. Nijedan. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Kako će? Ovo ne može ispitivati u ime mog advokata. Može. Može, ali neću to... Dati. Vašem branju. Ma daćete vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Lakić, možemo. Vi možete, dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili Branjevića. Pa sad sljedeći opet, pa... Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u, ko se brine o... Nemojte čovjeka koji... Imam namjeru, čak što više želim da mu... Korektan, imaju oba dvojica u Hagu, znamo da je predmet Mladića, nema teorije da ne otim. Ja ću doći. Nema smisla. Nema smisla. Razmislite. Toliko puta me okružbu ovo suđenje, ja se znam što toliko govoriš. A nije, ako je mene možemo lakiti suđenje, nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine. Lakiću, možemo li da 23. znači onog tamo vaš branilac ispita eventualno optuženo? Prvo optuženo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo, kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio, ni jednog. To je nešto drugo. Pa to je nešto drugo, isto je to. A svjedok, a tako ćemo svjedok će žurt, biti sigurno, po sili zakona, tako 23. ćemo isto žurt, gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, nije to problem. Ne mogu vam postaviti branioca bez vaše saglasnosti. Možete poslati da me dovedu u dresu. Ali nećete, ja. Tako su nekad radili, primjer. Ali me je to obdržilo, jer kad sam htio ispitivat, nisam mogao. Ni ja, ni branilac. Rekli ste, zovite posle. Šta sam dobio, ni jednog nisam dobio. Pa ovo je pravno nasilje. Ništa nam ne znači. A sudija me mačka, gospodin mu ispreša, kad idemo i neku brš za mene. Nije to problem, možete sedite tu, možete mačka. A mogu i ja, sad primjer, ali neću. Jer kažem svima da pomenem svu familiju, nije to. Nemojte zbog mene. Ja ću doći čin. Ja sam danas, gospodine sudija, što da ja sad objasnim? Evo što sam. A to desilo sa onim svjedocima. Sa svjedocima optužbe. Niste lakše razumijeli šta sam. Jesam ja razumio, dobro. Ali što ste to reći, ne znači ja moću ispitivati nekoga. Možemo predsjedniče ponoviti. Imamo li 16. pretres? Imamo. Ko Lakića zastupa? Vi. Predsjedniče, ja sam... I vi ili vaš kolega iz kancelarije na kojem glasi rješenje?
apsolutno nije bitno. Vi ali, ili i on je u Hagu. Stojanović, nema veze, jedan i jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio, ajmo imamo i poslu. Aj, kad je zamjenik završio, nek ide. Ček, ajde, ja, polako. Nek vidi. Možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Pa, evo imaju dva branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ostavit ćemo... ne znači? Nijedan. Ne, ne znam. Nijedan. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Kako će? Ne može ispitivati u ime moga advokata. Može. Može, ali neću to. Dati vašem branicu. Ma daću te vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Plakić, možemo. Da, dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili branicu. Pa sad sljedeći opet pa. Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u, ko se brine o... Pa. Nemojte čovjeka koji... Imam namjeru, čak što više želim da... Korektan, imaju oba dvojica u Hagu, znamo da je predmet Mladića, nema teorije da ne ode. Nema smisla. Razmislite. Toliko puta me osnovi govor, suđenje, ja se znam što lako govoriš. A nije, lako je mene, nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine, zajedno. Možemo da 23. znači onog tamo, vaš branilac ispita eventualno optuženo, prvo optuženo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo, kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio, ni jednog. To je nešto drugo. Pa, to je nešto drugo, isto je to. Pa svjedok, a tako ćemo svjedok će žurt, biti sigurno, po sili zakona, tako ćemo isto žurt, gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, nije to problem. Jer, normalno, ali ne mogu ja sam svijet, da, ne možete poslati. Ne možemo sa onim svjedocima. Sa svjedocima optužbe. Niste lakše razumijeli šta sam... Jesam ja razumio, dobro. Ali što ste to reći, ne znači, ja moću ispitivati nekoga. Možemo predsjedniče ponoviti, imamo li 16. pretres? Imamo. Ko Lakića zastupa? Vi. Predsjedniče, ja sam... I vi ili vaš kolega iz kancelarije na kojem glasi rješenje? Apsolutno nije bitno. Vi ali, ili... I on je u Hagu. Stojanović, nema veze, jedan i jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio, ajmo imamo i poslu. Aj, kad je zamjenik završio, nek ide. Ček, ajde, ja, polako. Ajde, nek vidi. Ja, možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Pa, evo imaju dva branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ništa ne znači? Nijedan. Ne znam, ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Kako će? Ne može ispitivati u ime moga advokata. Može. Može, ali neću to. Dati vašem branju. Ma daću te vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Plakić, možemo. Dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili branioca. Pa sad sljedeći opet pa. Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u, ko se brine o... Pa. Nemojte čovjeka koji... Imam namjeru, čak što više želim da mu... Korektan, imaju oba dvojica u Hagu, znamo da je predmet Mladića, nema teorije da ne ode. Nema smisla. Nema smisla šta. Razmislite. Toliko puta me osnovi govor, suđenje, ja se znam što lako govoriš.
A nije lako je mene možda 300 sudija. Nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine, zamjeniče. Možemo da 23. znači onog tamo vaš branilac ispita eventualno optuženo. Prvo optuženo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo, kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio, ni jednog. To je nešto drugo. Pa to je nešto drugo, isto je to. Pa svjedok, a tako ćemo svjedok će žurt, biti sigurno, po sili zakona s 23. Tako ćemo isto žurt, gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, nije to problem. Jer, normalno, ali ne mogu vam postaviti. Ja sam svjedan, ne možete poslati.